Stručni tim ljudi koji se bavi problemom koji izaziva suša okupljen u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, rekao je ovo resorni ministar Boris Pašalić, komentarišući najavljeni sastanak poljoprivrednika koji želi da se proglasi elementarna nepogoda suša. On ukazuje na to da je teško reći kolika je šteta od nepogode, dok razlog za tu štetu i dalje traje. Danas stanje koje imamo, već sutra ili za 5 dana će biti drugačije. Mi imamo najave da će biti padavina u narednih 10 dana, ali ne neke ozbiljnije količine, nažalost. I ima štete. Te štete nisu svugdje jednake. Vi imate područja u Republici Srpskoj gdje se ne vide značajnije štete, ali imate i područja kao sad kad smo se vozili između Brčkog i Bijeljine, gdje je zaista kukuruz i ovi ostali usjevi su potpuno uništeni, ali imate situacije da imate dve parcele koje su susjedne, na jednoj kukuruz dobar, na drugoj loš, sve zavisi od hibrida, od agrotehnike koja je korištena, jer postoje neke karakteristike koje određeni hibridi imaju kad je u pitanju otpornost na sušu. Pašalić je ovo rekao nakon posjete selu Crnjalovo kod Bijeljine, gdje je u posljednje 4 godine izgrađen sistem za navodnjavanje na površini oko 2000 hektara. Podsjetio je da vlada sa 50% podržava osiguranje usjeva i da ova godina pokazuje da bez sistema za navodnjavanje neće moći da se bavi proizvodnjom u buduće. Identifikovati regije gdje su u stvari najveći problemi i pokušati da pomognemo i pomoćimo poljoprivrednicima, vidjet ćemo kakve će to mjere biti, jer ipak moramo napraviti razliku i pomoći onima koji su zaista imali štete, a na neki način svoju pažnju manje u tom smislu usmjeriti na proizvođače koji imaju redovnu, normalnu proizvodnju. Semberiju, ali i Lijevče polje proteklog vikenda obišao je i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Kako je naveo na Twitteru, obilazio je poljoprivrednike kako bi se upoznao o šteti koju im pričinjava suša. Narednih dana bit će formiran tim za procjenu štete uzrokovane sušom, koji će predložiti mjere koje treba preduzeti. Podsjećamo, našoj televiziji iz 3 udruženja poljoprivrednih proizvođača BiH, uzgajivača svinja Republike Srpske i regionalnog udruženja poljoprivrednika Semberije i Majavice potvrdili su da će ove sedmice biti održan sastanak kako bi zatražili da se proglasi elementarna nepogoda suša.